Dobar dan, pozdrav svima. Ja sam Amelija Kovačević iz Nacionalne sveučilišne knjižnice. Kolegica Željka Miščin iz Knjižnice Grada Zagreba i ja smo pripremili za vas izlaganje o komuniciranju, zagovaranju i informiranju u okviru kampanje. Naše izlaganje je primjenjivo na sve kampanje, ali se također i temelji na našim iskustvima iz nacionalne kampanje za osobe s teškoćama čitanja i disleksijom i ja želim čitati. Organizator je Hrvatsko knjižničarsko društvo, a suorganizator su naše matične ustanove NSK i KGZ. Dakle, ono što je važno kod kampanje za istaknuti, da je ona zapravo način, kampanja je zapravo sredstvo zagovaranja cilja. I taj cilj komuniciramo s publikom i zagovaramo ga na taj način. Spomenut ćemo još važnost informiranja i umreženosti, ali to su recimo neka temeljna načela kako iskoristiti kampanju za naše ciljeve. Što se tiče načina komuniciranja, mi smo u našoj kampanji dosta ju zagovarali, i prenosili kampanju publici putem časopisa, stručnih glasila, osobnim kontaktima, putem elektroničkih medija. Dakle, časopisi mogu biti digitalni, tiskani ili kombinacija. Ovdje vidimo slike s desne strane dvije kako smo nekada zagovarali svoje ciljeve. To su bili okrugli stolovi baš o našoj kampanji i IFLI na godišnjoj konferenciji gdje smo predstavili kampanju i nadamo se da ćemo se uskoro vratiti tim oblicima zagovaranja i umrežavanja. Internet ima dobre i loše strane, kao što smo svjesni. Ne samo internet, već sve što je elektroničko i digitalno tipa ekrani. Dosta često se govori o negativnosti, ali dakle razlika je u načinu na koji ga koristite. Mi smo ovu kampanju iskomunicirali sa ciljanom publikom i svima zapravo koji su zainteresirani za disleksiju i teškoće čitanja na način da smo doprijeli zemljopismo do ljudi do koji inače ne bismo doprijeli i uspostavili smo komunikaciju. Što se tiče same kampanje, ja želim čitati, jedan od naših glavnih ciljeva bilo je osvijestiti šire građanstvo o disleksiji i na neki način ukloniti tu stigmu koja se veže uz disleksiju. Izradili smo letke o tome na hrvatskom i na engleskom. Na engleskom smo dijelili na ovoj konferenciji što sam pokazala sliku u Ateni. Imamo predavanje logopeda, primjerice, za noć knjige ove godine. Imali smo predavanje logopedice iz osnovne škole Klara, gdje je ona govorila o svojim iskustvima u radu sa djecom koja imaju disleksiju. Organizirali smo razne skupove, kao što sam rekla, pišemo stručne tekstove uglavnom u vjesniku Bibliotekara Hrvatske i informiramo ljude najviše putem naše Facebook stranice. Govoreno je o dostupnosti informacija za sve, znači svi ovi međunarodni dokumenti se pozivaju na to da se ne smije diskriminirati nikoju skupinu građana, da svi trebaju imati jednak pristup informacijama. U kontekstu disleksije i teškoća čitanja postoji građa lagana za čitanje. IFLA je objavila smjernice, prvo i drugo izdanje HKD. HKD inače ima licencu za prijevod IFLA-nih smjernica. HKD je objavio prijevod obaju izdanja. Drugo aktualno izdanje je dostupno na stranicama HKD-a, znači hkdrustvo.hr u PDF-u, besplatno, možete to pogledati. Dakle, građa lagana za čitanje nije ono što često ljudi brkaju sa knjigom koja ima veći prored i veća slova. Dakle, to su i na jezičnoj, ne samo grafičkoj razini prilagođene knjige i u tome sudjeluje
logoped. Postoji MP3, Hrvatska knjižica za slijepe je spominjala DAISY format i PDF. Dakle, MP3 je zvučni format, PDF, svi znamo PDF, može se povećavati format. DAISY u sebi ima integriranu kombinaciju MP3-a, znači glas zvučnog i vizualnog formata, tako da osoba koja ima disleksiju ili je slabovidna ili treba bilo kakvu pomoć čitanjem, može čak paralelno i čitat i slušat i na taj način se si olakšati čitanje. Imamo informacijske i informatičke tehnologije. Tu imamo razno razne ove igre edukativne za savladavanje čitanja slova i matematike. Sad ovo možda zvuči zbunjujuće, ne znam, sumnjam da neko zna, da veći broj vas zna razliku. Imamo e-knjige i zvučne knjige. Razlika je u tome da su e-knjige komercijalne. One su namijenjene svima. Tako imamo e-knjige u knjižnicama za posudbu, imamo Audible koji je u vlasništvu Amazona, ali imamo i zvučne knjige. Čuli smo predavanje Hrvatske knjižnice za slijepe, dakle to su knjige koje se proizvode u zvučnom formatu ciljano za osobe koje imaju teškoće sa čitanjem standardnog, odnosno crnog tiska. To su osobe koje imaju oštećenje vida, imaju disleksiju, imaju motoričke probleme i jednostavno ne mogu držati težinu knjige u rukama. I imamo edukativne računalne igre. To je dakle dostupnost informacije u kontekstu informacijskih i informatičkih tehnologija. Od ovih novih tehnologija, dakle nove ja sam dugo u knjižničarstvu, nove tehnologije su jedan termin koji mi koristimo već 20 godina i još uvijek su nam nove. Doduše, ono što se je promijenilo je sadržaj tog termina. Dakle, nove tehnologije u današnje vrijeme podrazumijevaju nešto sasvim drugo nego prije primjerice 5 godina, naročito u kontekstu ovih aktualnosti s pandemijom i tako dalje. Imamo T9, to većina se susretala s time na mobitelu, nekom je to korisno, nekoga to žicira. To je znači u mobitelu postoji baza riječi koje ste utipkali i vama sustav predviđa što ćete vi napisati i na taj način vam pomaže. Imamo sustav sistemske postavke, znači u sustavu računala, znači zvuk, veličina i tako dalje. Imamo primjerice na YouTube-u, možemo uključiti titlove, možemo ubrzati ili usporiti brzinu reprodukcije. Kad smo kod titlova YouTube-a, kampanja odnedavno ima i svoj YouTube kanal i objavili smo snimku manifestacije sa Međunarodnog dana obitelji gdje smo mi ugradili i baš smo, ajmo reći, ručno izradili titlove namijenjene za osobe kojima je potrebna i tekstualna podrška. O Moguru čuli smo dugačko vrlo zanimljivo predavanje. O Moguru logopedica se nije pohvalila. Sustav e-građani je prešao na Moguru. Tako da sad slobodno odite na e-građani, vidjet ćete da vam sad malo drugačiji. Koriste taj font za disleksiju, neke slikovnice koriste, neke knjige su polako se sve više zaživljuje i Moguru font kod nas uz aplikaciju. Ja sam je danas skinula. Imamo pretvaranje govora u tekst. U izlaganju Hrvatske knjižice za slijepe smo čuli pretvaranje teksta u govor. Znači, obrnuto. Dakle, vi imate sadržaj ekrana, tipa ovu prezentaciju, i vama, to se zove screen reader, odnosno čitač zaslona, on vama to čita. Ovdje imamo obrnutu varijantu, jer nama nije, dakle, diktira se računalu i ona naš govor zapravo utipkava. Neka vrsta diktafona pametnog. Edukativne aplikacije, imamo pametnu olovku, ona ima integriran mikrofon i kameru i ona je neka vrsta skenera u olovci, znači prelazi se preko redaka teksta
i on to, olovka to učitava i ima izlaz ili vizualni, tipa PDF format, ili to čita. I ima još i lampicu da se bolje vidi tekst. Što se tiče ovih virtualnih aktivnosti, ono što sam rekla, nove tehnologije, kako su nas, prilike su zapravo te koje potiču razvoj, ne sama inercija i vrijeme. Dakle, sada možemo već nakon skoro godinu i pol ovih uvjeta, možemo sagledati vrijeme unazad i kako se ono promijenilo. I, pardon, automatski mi okreće slajdove. I još što smo imali dio Hrvatske, dodatni element je potres. Znači, Sisačko-moslavačka županija, grad Zagreb, Zagrebačka županija i evo županija, Karlovačka županija domaćina, gdje su zgrade fizički stradale, porušene su police, građa, računala i tehnologija. Tako da smo imali taj još jedan dodatni izazov. I dakle, u okviru toga smo imali organizaciju stručnih skupova. Ovaj skup se već drugi put održava online i moram pohvaliti organizatora, zaista su to izvrsno odradili bez ikakvih poteškoća. Imamo pričanje priča. Ako odete na našu Facebook stranicu, imali smo povodom, bio je neki povodom, to je bio mjesec Hrvatske knjige. Knjižničarka u knjižnici u Samoboru je čitala knjige našoj ciljanoj publici, svima ostalima i razne promotivne aktivnosti. Spomenula sam predavanje logopeda. I mislim da smo mi tu dosta narasli u to vrijeme u tehnološkom i digitalnom smislu. Na samom početku smo se onako malo lovili kako ćemo sve to organizirati, kako funkcionira Zoom, pa onda MS Teams i tako dalje. I morali smo jednostavno uzeti kameru u ruke i na taj način doprijeti do ljudi i povezati se. Ovo definitivno, što se tiče tehnologija, ne okolnosti, ima svoje prednosti, jer evo sada nas je, u prvom dijelu nas je bilo 108 ulogiranih. Možemo sudjelovati na ovome bez posebnog dopuštenja ravnatelja, bez putnog naloga, putnih troškova, dalekog putovanja. Sve nam je pristupačnije, možemo slušati i inozemnih strana izlaganja i na taj način mislim da smo vješti i kada sve ovo proće, a proći će, mislim da ćemo zadržati ono isto kao što sam imala slajd pozitivne i negativne strane interneta, zadržat ćemo ono što je pozitivno i dio toga ćemo i dalje koristiti. Za zaključak, kako sam rekla, imamo godinu, skoro godinu i pol staža sa ovim pandemijskim uvjetima. Naša kampanja, evo vidite tu balone i ne znam, vidjeli ste da imaju slavljeničke šešire. Naša kampanja ove godine slavi 5. rođendan. I dakle, možemo i sagledati našu kampanju u proteklih 5 godina, ali ipak je dosta dugo vremena i vidjeti kako smo se mi razvijali, kako smo se mi u kampanji, u baš u centru kampanje i svi knjižničari koji sudjeluju u tome, kako smo se prilagodili, kako smo sve iskoristili tehnologije. Dakle, i dalje radimo na zagovaranju kampanje. Najviše, kao što sam rekla, mislim, neizbježno je u ovo vrijeme da najviše zagovaramo putem Facebooka. Primjerice, imali smo jednu veliku akciju. Dakle, mi na svim skupovima koje organiziramo, suorganiziramo, dijelimo promo materijal. Između ostalog, u tom promo materijalu su straničnici. Za one koji ne znaju kako to izgleda, nisam se sjetila da vam mogu pokazati fizički primjerak. To je dakle, malo tvrđi plastificirani straničnik koji ima prorez u sredini. Ono što se govorilo u onom guruovom izlaganju da se može u aplikaciji osvijetliti samo jedan redak, to taj straničnik radi u tiskanom tekstu. Znači, stavite straničnik i vama oko ne bježe druge retke. I to smo dijelili na svim skupovima. Međutim, kako smo to oglasili na Facebooku,
Ljudi nam su nam se toliko javljali s potrebom za time da nas je to iznenadilo. Tu smo oko 1000 komada podijelili, ali ono što je najbitnije, osim što smo im pomogli sa stanišnikom, da smo došli i do tih ljudi. Jer su ljudi, ne znam, preporučivali prijateljima i na taj način smo proširili svoj doseg i to baš na roditelje djece sa disleksijom. Dakle, naravno da ćemo raditi s time, povećat ćemo mrežu logopeda, suradnje, umrežavanje. Uvijek potičemo male knjižnice, velike knjižnice, škole da se uključe u kampanju. Sva događanja koje nam oni, o kojima nas obavijeste, stavljamo na našu Facebook stranicu tako da se vidi koliko je, mislim, nije onako locirano tek u nekoliko mjesta, stvarno je pokrivena cijela Hrvatska. I za kraj bih rekla hvala što ste bili strpljivi i dočekali zadnje izlaganje. Ovo je stranica Facebooka, znači samo ukucate i ja želim čitati. Pronaći ćete nas, pratite nas, ali ako i nećete, i to je u redu, barem pogledajte što sve zanimljivo radimo.